jedan od svijetlih primjera da zaista se treba udružiti i uživati u onome što voliš su i naši sljedeći koji će nastupiti večeras na snimanju. To je muško pjevačko društvo Bellamy iz Belišća. Ako bi to prevodili, bilo bi to Prijatelji Belišća. Naime, ovi stasiti mladići svake srijede u 20 sati u glazbenoj školi u Belišću uživaju u svom druženju u lijepim pjesmama, a sve te Slavonce i Baranjce okupila je na ovaj kup u ovo muško pjevačko društvo maestra Aleksandra Čeliković-Svidrak, koja je i večeras ovdje i svojom pjesmom, a inače svojim radom, poručuje: naša grana ne smije propasti. Muško pjevačko društvo Bellamy iz Belišća. Radio.